Nalazimo se u Centru za edukaciju u Orahovici, to je objekt u vlasništvu Osječkog Crvenog križa, koji je i građen i adaptiran sve ove godine upravo za namjenu prema djeci. Dakle, očuvanje mentalnog zdravlja, učenje životnih vještina. Inače, u ovom programu i u ovom objektu provodimo školu u prirodi za učenike 3. razreda osnovne škole. Kroz programe poput ovoga, poput programa Uključi me, evo moram reći da kroz niz godina je tu zaista uključeno gotovo 1000 djece. Moram reći da je puno učenika, puno djece koji prolaze kroz ovakve programe, kad stasaju do određene dobi, postaju i volonteri Crvenog križa. To nam je ovako izniman doprinos jer smatramo da onda ovom inkluzijom na koju smo djelovali zapravo vraćamo doprinos zajednici kasnije razvojem njihovih životnih vještina. Donacija zaklade Novo sutra za provedbu programa Uključi me iznosi gotovo 30.000 eura, dakle 29.705 eura, što je zaista nama jedan, ovako moram reći, financijski velika injekcija da bismo mogli provoditi programe poput ovoga za koje danas ovdje možemo na nekakav zaista krasan način djelovati za gotovo 60 djece. U projektu Uključi me imamo dvije glavne cjeline. Jedno je obuka neplivača, gdje djecu podučavamo plivačkim tehnikama u našem zatvorenom bazenu, a druga je pedagoški dio gdje djeca stječu vještine koje su potrebne za, ajmo to tako reći, svakodnevno funkcioniranje i koje su od vrlo velike važnosti za njih same, ali i za zajednicu iz koje dolaze. Ovaj kompleks, odnosno Centar za edukaciju u Orahovici Osječkog Crvenog križa, građen je isključivo, odnosno s namjerom, za rad s djecom, pa tako i za obuku neplivača. Imamo od 2003. godine adaptiranu zgradu s unutarnjim bazenom koji je građen po mjerama za provedbu škole plivanja. Klinci koji nam dolaze su oduševljeni, znači imaju bazen za sebe. Mogu ići u bazen prije podne, mogu ići u bazen poslije podne, a organiziramo im i noćno kupanje koje je miks škole plivanja, ali i slobodno kupanje, odnosno slobodnih aktivnosti u bazenu. Tako da to je jedna od svijetlih točaka programa ovdje. Već imam dugogodišnju suradnju sa zakladom Novo sutra, a cilj je socijalno uključivanje djece i jačanje životnih vještina normalno s ciljem da zdrav život postane navika. Ovaj projekt je specifičan u koji smo uključili 60 klinaca različitih životnih dobi od 8 do 13 godina. Normalno to je da djeca dobiju socijalizaciju, druženje i da ih uključimo u različite sportove. A to je odbojka, košarka, rukomet, nogomet i između ostalog da nauče što znači priroda i boravak u samoj prirodi. Specifičan centar koji je okružen zelenilom. Bazen je specifičan zato što jednostavno djecu možemo naučiti plivati. Kao što sam i rekao, ovdje imamo oko 60 klinaca od 8 do 13 godina. Jednostavno plivanje se uvijek može naučiti, tako da nikad nije kasno. Cilj je da jednostavno djeca izgube strah i nauče plivati, tako da jednostavno uživaju u tome. Kadrovi su specifični, to jest imamo profesionalce ovdje koji znaju što rade, tako da vjerujem da će itekako uživati, ali između ostalog i naučiti plivati. Na kraju kada škola kompletno završi, kada vidite da jednostavno skaču u vodu i da su izgubili strah kada plivaju do kraja bazena, onda možemo reći to je to, uspjeli smo. Kad govorimo općenito o emocijama, mislim ja uživam u svom poslu. Obožavam raditi s djecom, obožavam raditi s ljudima i obožavam kad na kraju jednostavno vidiš zadovoljna lica i kad u svemu tome što radimo vidiš uspjeh. Vjerujemo da djecu to osnažuje na način da kada se vrate u svoje sredine, u svoje obitelji, u svoje škole, zaista postaju mali drugačiji ljudi, drugačiji u onom pozitivnom smislu, jer ovdje ipak uče i o toj nekakvoj ljubavi, prijateljstvu, brizi za bližnjeg, životne vještine koje su osobito važne, koje mi kao Crveni križ promoviramo. Uistinu idem svako jutro sretna na posao, vraćam se umorna nekad do duše, ali ispunjena.